hvala te pozdrav svima, naravno gospodin iz Kajduka koji su nam omogućili dobrodošlicu ovdje, odnosno da organiziramo u sigurnim uvjetima i da Marka ne navlačimo do Zagreba po preuzimanje nagrade, ipak je bilo više naporno, nešto je trebalo i dobiti posjekala, ali dobro. Evo, ja bih samo kratko objasnio tijek akcije, znači kapetani imaju pravo izbora igrača kojeg žele, naravno kroz cijelu kalendarsku godinu, biraju po petoricu, prvi dobi 10 bodova, drugi dobi 8, peti dobi 2, zbrojimo bodove, ono se čini nekako najmjerodavnije, odnosno najobjektivnije kada igrači suparničkih ekipa biraju. I Marko je ove godine dobio 74 bodova, odnosno 20 više od drugog klase, nam posebno Drmića, isprintali smo te brojke tako da se možete uzeti kako želi. Pa dobro, nekad, svi će nas pratiti, nekad ne pratite, ali trebamo izazivati, nadam se da ćemo na kraju svi skupa stvariti. Inače, događalo nam se da pobjednici uvijek već tijekom zime naprave transfer van. Ja znam da ste potpisali ugovor, možda da razveselimo odmah navijače kod Luka da potpišete doživotni. Pa ne moraju imati peticije po... Ja ne bi ništa, ne bi sad punjao što se tiče toga. Sigurno da ćete me gledati na i ovog prolića da bi na poljudu, tako da idemo istom smjeru svi skupa. Pa dobro, sigurno kad te sugi, kad te kolege tako izaberu za najbolje igrače, to je čast. Radiš za ovo cijeli život, tako da ja bih se još jedanput zahvalio kao svojim suigračima i nadam se da ćemo nastaviti u istom meritu i iduće godine. Jučerašnji derbi, osvrt na njega, onako pravi muški derbi bez puno šanse. Pa dobro, sigurno nismo igrali našu igru, Osijek je dobro stao na terenu. Možda bi da čak i nekim situacijama bili bolji od nas, ali mislim da je više to naša krivica. Moramo se sad dobro pripremiti za idući dio, bit će teško sigurno. Imaju tri kvalitetne momčadi koji su ispred nas, ali mislim da imamo kvalitet, samo ga trebamo pokazati. Sigurno da imamo još dosta mista za napredak. Jesi li očekivao ovakvu nagradu kad si dolazi u HNL? Pa iskreno nisam očekivao, nisam će razmišljati o tome, došao sam ovdje pomoć. Da napravimo neki rezultat na dobrom konkursu, a ovo je bila najvažnije samo od sebe, ne razmišljam o njima i ljudskoj.